Span je za mene mjesto gdje uvijek mogu biti ono što jesam. Jedna velika avantura. Mjesto promjene, mjesto gdje zapravo možemo raditi na drugačiji način. A u konačnici mjesto za razvoj mladih ljudi u vrhunske stručnjake. Ne postoji druga firma u Hrvatskoj koja radi slične i tako velike stvari. Što Span radi ukratko? To je pitanje. To je vrlo teško ukratko reći, ali... Mi u duboku koru IT-a znamo napraviti sve potrebne promjene da taj sustav radi u novom okruženju bolje, povoljnije, sigurnije, kvalitetnije. A 2021. je bila pravi inženjerski izazov jer se poklopilo više stvari. Neki dan sam baš slušao kako ekonomisti to zovu the perfect storm. Dakle, eksterni faktori koji su bili tijekom 2020. i 2021. između ostalog je korona, jel? No mi često kažemo pandemija u stvari za IT i digitalizaciju bila dobra zato što je i one najsporije i možda one koji su najduže odgađale, ali bili skeptični prema tehnologiji natjerala da tehnologiju prihvate kao sastavni dio svih poslovnih procesa. Znači, pojavio se jedan veliki tsunami val potrebe da se IT promijeni u tim kompanijama. Gotovo sve kompetencije u koje smo ulagali sada najtraženije na tržištu. Znači, znanja oko clouda, oko cyber security-a, umjetne inteligencije su sve područja kojima su se mi bavili dok to bila egzotika i dok su nam čak i kolege iz biznisa znali okretati očima. Sve smo dobro prodavali i to na svim tržištima na kojima smo prisutni. I to je ljepota našeg rezultata, da najveći rast bilježe upravo ove profesionalne usluge i servisi iz razloga što je to dio naše strategije i što su to najprofitabilnija rješenja. Naši najvažniji kupci u 2021. godini bili su McDonald's, Starbucks i Nandos. Kod njih već godinama radimo dosta stvari vezane koje se tiču infrastrukture i software development projekata. Osim toga, od tih velikih kompanija s kojima radili smo također sa Race Holdingsom i Tate & Lyleom, također vezane za industriju hrane. Od novih kompanija s kojima smo radili u 2021. godini, to su Aku Brands i Ace Hardware. Osim toga, software development projekte najviše smo radili za Newsec i McDonald's. A ja ću vam pokazati kako se to pretočilo u poslovanje i u brojeve. Poslovni prihodi grupe iznosili su 767 milijuna kuna, to jest oni su narasli za 26% u odnosu na prethodnu godinu. EBITDA prije jednokratnih utjecaja iznosila je 48,6 milijuna kuna, to jest narasla je za 54% u odnosu na prethodnu godinu. Dobit nakon oporezivanja iznosila je 23,8 milijuna kuna, to jest ona je rasla čak troznamenkastih 220%. Da bi tvrtka rasla, potrebno je naravno zaposliti jako puno novih kolega kojih je danas na tržištu rada u IT-u poprilično malo. Velika je tu borba ne samo od strane IT firmi, već danas svi trebaju digitalizaciju i svi zapošljavaju IT-evce. Mi smo, od kad smo bili jako mala firma, tada prvi puta zaposlili psihologa, to jest iznajmili psihologa koji dan danas radi za nas. I onda kad me pitao šta tražimo, ja sam rekao dvije stvari. Tražimo best of the best i tražimo ljude koji hoće učiti, čak i ako neke stvari ne znaju. I mislim da dobrim dijelom smo to zadržali za danas. Ono što bih ja najviše izdvojila kao nekakvu najbolju inicijativu tijekom same 2021. i nešto za što očekujemo da će najviše doprinijeti budućem rastu Spana je naša interna management akademija, Span Management Academy.
Znači da bi kompanija mogla rasti, potrebno je ojačati tu menadžersku strukturu koju mi primarno želimo regrutirati iz vlastitih redova. Želimo pružiti svojim ljudima mogućnost da se osim u dominantno tehničkom smjeru u kojem su se do sad imali priliku razvijati, sada mogu razvijati i u određenim upravljačkim smjerovima. U Spanu nikad nisi sam. Uvijek ti svi žele pomoć, nađu načina i nađu vremena. Znači, Span ima tu nevjerojatnu povezanost između ljudi, gdje zapravo mi svi smo usmjereni prema onom krajnjem cilju. I dalje pojedinac može napraviti razliku i preuzmeš odgovornost kad možeš biti nekav bitan dio. Mislim da je to jedna super priča, posebice za mlade osobe koje žele raditi sa najnovijim, najmodernijim tehnologijama, sa velikim klijentima. Budućnost je svjetla, ono što ja volim reći uvijek, i budućnost je digitalna. Mi smo tu i mi smo jedni od onih koji ćemo ju pomoći da se ostvari.